Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović je na obeležavanju 30-godišnjice stradanja civilnih žrtava u Kijevu poručio da jedino što ga zanima sudbina nestalih i da od Srbije ne može tražiti ratnu odštetu, ali da će tražiti informacije o nestalima jer se radi o ljudskim dušama. Zamolili smo kapetana Dragana da prokomentariše ovu izjavu hrvatskog predsjednika. Ja stvarno nemam nikakvog poštovanja ni prema njegovoj tituli u toj ustaškoj državi, ni prema njemu kao čovjeku. A taj bivši Srbin Zoran Milanović, jedan Hipokrata i zamenom teza postavlja jedno pitanje koje mi postavljamo, a to je pitanje nestalih. Ne zaboravimo da je najveći broj tih nestalih su Srbi u Hrvatskoj. Tako da je to sve samo magla. Ne vjerujem da tu Srbija može tu nešto da pomogne. Oni znaju mnogo bolje gdje se nalaze ti pobijeni Srbi širom Hrvatske. I mislim da Srbija treba mnogo oštrije da pristupi tom zahtevu, da Hrvatska najzad otkrije gdje se nalaze ti silni nestali Srbi po Hrvatskoj. Posle 30 godina od početka ratnih sukoba na teritoriji bivše Jugoslavije i dalje je ogroman broj nestalih, ocenio je predsjednik Državne komisije za nestala lica Veljko Odalović i istakao da je pitanje nestalih danas najteža posljedica sukoba u bivšoj Jugoslaviji. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Antić rekao je da se nada da će Srbija za mjesec dana doneti zakon o nestalim licima koja je sada u nacrtu. Komentarišući pitanje nestalih, izjavu predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića, Dragan Vasiljković, poznatiji kao kapetan Dragan, osnivač i vođa paravojne formacije Kninđe, izjavio je da Milanović pokušava da pitanje nestalih zamenom teza prebaci Srbiji na teret, ali da država Srbija tako nešto ne bi trebalo da dozvoli, već bi trebalo da oštrije pristup i zahtevu da Hrvatska otkrije gdje se nalaze nestali Srbi po Hrvatskoj.